istraga traje, istraga traje. Što je pokazala crna kutija? Razgovarali ste s pilotima, dakle, jesmo li se pomakli od onog početka? Rekao sam da ne sudjelujem u istražnom procesu, ne znam očitavati crnu kutiju, čekam da to učine ljudi koji isto jesu za to, a isto tako razgovor s pilotima je bio prije svega o njihovom zdravstvenom stanju, na koji način oni promatraju dalje svoj boravak unutar Hrvatske vojske. Može li general bojnik za Kinder dočekati kraj mandata na svom radnom mjestu? Dakle, to morate pitati vrhovnog zapovjednika. Vi morate predložiti kandidata. Ja sam kandidata predložio. Ko je kandidat? Ja vam to neću reći u medijima, kao što nisam rekao ni prvi puta kad ste me to pitali. Dakle, nije smisao... U uredu smisa, predsjednika nemaju informacije o prijedlogu kandidata. I nemaju predsjednika, da, ne znam. Pitajte ih još jednom. Pitajte ih malo znači, dobili su ime kandidata za nasljednika šefa vojne obavještaje? Jesu, dobili su kandidata, ali ono što sam rekao, ja to ime neću komunicirati u javnosti. Isto kao što smatram da je smjena Kindera preko medija bila neprimjena. Samo još jedno pod pitanje u vezi mi osam, ako sam dakle dobro shvatio, prvi...